Današnjeg panela, ja bih se usudila reći da je zapravo došla od strane poduzetnika, jer smo već imali priliku u CEPOR-u pričati malo sa poduzetnicima i sa izazovima s kojima se oni susreću pri upravljanju svojim timovima. Tako da, slažući zapravo cijeli raspored, odnosno program konferencije, pokušali smo što više uključiti one teme koje na neki način brine ili izazove s kojima se susreću naši poduzetnici. I iznimno mi je drago što evo imamo danas ovdje dva sugovornika koji će moći podijeliti svoja znanja i iskustva upravo na temu integracije manjinskih skupina društva, jer su zaista odlični primjeri. Pa evo, ja bih samo ukratko, Ivane, krenut ćemo od vas. Možda ne znaju svi toliko puno o Humana Novi, pa bi ja samo rekla da ste vi upravitelj, znači Humana Nova je socijalna zadruga, vi ste upravitelj socijalne zadruge, locirani ste u Čakovcu i zapravo ste jedan od najboljih primjera hrvatskih društvenog poduzeća. Djelujete u tri područja, okolišno, društveno i ekonomsko. Društveno područje je zapošljavanje zapravo osoba sa invaliditetom, ali i drugih osoba koje dolaze iz marginaliziranih skupina. Ja sam samo napravila kratak uvod jer imam osjećaj da bi mi o Humani mogli pričati cijeli panel i do sutra. Pa eto, ja bih se fokusirala zapravo više od 50% vaših zaposlenika su osobe sa invaliditetom. Ako možete nam za početak kratko reći kako je uopće došlo do motivacije da zapošljavate osobe sa invaliditetom, ali i druge osobe koje se nalaze na marginama društva. Hvala lijepo Mano u uvodu. Dakle, priča je počela još 2010. godine u Međimurskoj županiji kad je se desio propast tekstilne industrije, zatvaranje MTČ-a. I nekak je to ponukalo na razmišljanje da bi mogli nešto napraviti s tim tekstilom proizvodnjom i sa integracijom, jer u to vrijeme i danas 10% stanovništva u Međimurskoj županiji čine osobe s invaliditetom, još 10% čine romska nacionalna manjina i iako se otpad već od 2005. u Međimurskoj županiji odvojeno se kuplja, to niko nije radio sa tekstilom. Odnosno, te nekakve četiri situacije probali nadobudno riješiti nekakvom organizacijom. Tako biti je bilo. Znači, ja sam u to vrijeme radio jednom privatnom poduzeću, bio sam volonter u autonomnom centru Akvić Čakovca, to je volio Teo Petričević i jednostavno prijavili jedan projekt koji je prošao, radilo se o toj integraciji, osposobljavanju osoba s invaliditetom i područjima informatike, računovodstva i tekstilnih procesa. Nije bilo problema s odabirom ili prijavom kandidata i jednostavno taj projekt je završio i krajnji cilj je bio osnivanje poduzeća koje bi trebalo rješavati te probleme u lokalnoj zajednici. Nikad nismo razmišljali da ćemo izaći iz okvira Međimurske županije. Ja osobno nikad nisam mislio da će se baviti profesionalno s tim poslom. Na početku je bila odabrana i skupština, tj. Osnovna skupština, odabran upravitelj. Ja sam davno imao svoje privatne, tj. Ambicije u privatnom sektoru, gdje sam već radio od tog vremena 12 godina, od čega 6 na upravičkim pozicijama. Smatrao sam se jednim od najpametnijih na svijetu u to vrijeme i jednostavno to je bio nekakva vrsta hobija. I kad je ta priča na poduzetu na tržištu krenula, jednostavno naravno da nije sve išlo u dobrom smjeru, nismo imali proizvod, uslugu i tako dalje, ali su svi zaposlenici imali osigurane dobre uvjete, plaće koje su bile 50% veće nego su bile prosjek u to vrijeme, znači bilo je to stoga krivo, baš krivo postavljeno temelja. I nadali smo se da 2013. ulazim u EU, jer smo socijalni fond, meni lijepo, dvije pipe, bit će sve super, bio će samo dobro koordinirati pravila, naravno se apsolutno ništa tamo danas nije desilo. I cijela ta priča mene osobno je uvukla kad sam upao ono 5.12. na jedan studijski posjet, gdje sam 2012. dobio čepicu, odlučio malo se odmoriti od prijašnje firme, idem za dva mjeseca raditi u novu, znači jedan planski put, ovo će biti malo dijelom aktivist.
To svjetsko putovanje mi je dosta promijenilo ono, cijelu percepciju jer se desilo bar u Italiji i okolici gdje sam vidio ono, stvarno dobre primjere društvenog poduzetništva i to ne postoji Hrvatska, da to probati. I da preskočim, Umanova je danas prepoznata na nagrađivanju na europskoj razini u područjima gospodarenja tekstilnim otpadom, gdje su spuštene smjernice po našem poslovnom modelu od Europske komisije na svim državama Europske unije. Dobili smo nagradu za inovativno zapošljavanje osoba s invaliditetom na otvorenom tržištu rada, dobili smo nagradu za primjer dobre prakse za zadrugarstvo, mi danas nemamo zadružni savez, zadruge su marginalizirane itd. Dobili smo prošle godine nagradu za održivost na nacionalnoj i na europskoj razini, inovativan poslovni model koji se htio puno pažnje, planiranje itd. Hvala Hrvoje na praćenju u tom našem nekakvom rastu i razvoju sa svojim super zanimljivim edukacijama koje nas ipak uvijek vraćaju na tvorničke postavke, ali jednostavno tako je. Nastavit ćemo kasnije.